još jedna aktuelna tema. Govorimo o instrukcijama ministarke Turković svim diplomatsko-konzularnim predstavništvima da moraju obilježiti takozvani Dan državnosti. O ovome govorimo sa politikologom i naravno još mnogo čemu što je interesantno na našoj političkoj sceni, dakle sa Vojislavom Savićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Bolje znaš ovako rano. Da, rano, ali spremno za razgovor i da Absolutno. Našim gledalcima razriješimo bar neke dileme. Evo odmah o ovom takozvanom danu državnosti. Kako je moguće da se sad proslavlja? Kako to da se Bošnjaci ne odluče? Odnosno, sad je praznik, sad nije, ovo je zaostavština, jednom kažu iz bivšeg sistema, sad bi nešto novo. Pojasnite nam o čemu je tu riječ. Znate kako, ljudi danas konzumiraju jako mnogo informacija i mi koji smo, kako da kažem, svakodnevno upućeni na javnosti, na politička dešavanja, smo tu samo da to nekako sortiramo, da ljudi bolje razumiju. Naravno da ljudi vrlo dobro znaju i da imaju svoje stavove o većini stvari koji se ne mogu tako lako promijeniti. Kada su ove stvari u pitanju, moramo da istaknemo da je situacija u Bosni i Hercegovini jako konfuzna, a pogotovo je konfuzna kada se uzme u obzir Federacija Bosne i Hercegovine i čija je jedna ideološka, može se reći blaga šizofrenija, sve teže podnosiva za sve građane Bosne i Hercegovine. Pazite ovo. Vi ste 1. marta, odričući se od Bosne i Hercegovine stvorene u ZAVNOBiH-u, direktno ignorišući Srbe i srpsku volju, direktno dakle derogirali ZAVNOBiH kao neki značajan datum za vas u tom smislu. Nakon toliko godina kasnije vama treba što više nekih nacionalnih praznika kako bi izgradili svoj nacionalni identitet i onda se vi hvatate tu za sve ono za što možete, pa između ostalog i za ZAVNOBiH koji ste netom prije toga pogazili i direktno uveli zemlju u ratno stanje. ZAVNOBiH je zaostavština svih naroda Bosne i Hercegovine i to nije jedan beznačajan praznik. Naravno, borba za oslobođenje od neprijatelja je bila jedan istorijski poduhvat, može se reći civilizacijski poduhvat svih naroda koji ovdje žive, ali tu borbu su iznijeli uglavnom Srbi. I dan danas Srbi se sigurno ne odriču ni ZAVNOBiH-a, ni tekovina ZAVNOBiH-a. Međutim, u kontekstu u kojem on danas pokušava da se proslavlja, to nije prihvatljivo za srpski narod u Bosni i Hercegovini. Sa druge strane, nalog Bisere Turković je jedan isključivo čin jedne lične sujete i zloupotrebe svoje političke pozicije zato što je zakon, odnosno Federacija Bosne i Hercegovine usvojila zakon o praznovanju Dana ZAVNOBiH-a. To nije zakon na nivou BiH. Tako da taj zakon ne može biti važeći za sve ljude, odnosno to je zakon jednog entiteta i vi možete narediti federalnim ministarstvima ili kantonima, ali ne možete da naredite to ljudima koji rade u sklopu institucija zajedničkih organa Bosne i Hercegovine. Da, ali evo, vidite da se od te namjere ne odustaje. Dakle, uporno se forsira nešto što, evo, kako i znamo, nije ni usvojeno, ne može proći, ali da li se to ide onom parolom 100 puta izgovorena laž postaje istina? Da li se naviklo na to? Kako jednostavno tim mehanizmima stati u kraj? To je jedna vrsta političkog nasilja. Vi ne možete stati tome u kraj. Jedini način jeste dijalog i jedan zdrav razgovor između svih strana u Bosni i Hercegovini na tim pitanjima, a to koliko vidimo nije moguće. Sjetite se da je jedna od najvećih kriza u Bosni i Hercegovini u posljednje vrijeme pokrenuta upravo zato što je Bakir Izetbegović podnio apelaciju za ukidanje dana Republike Srpske. Dakle, mi nemamo saglasnost ni o tome da pustimo druge da slave što oni hoće, a kamoli da se dogovorimo šta bi mogli da slavimo zajedno. Dakle, to govori da Bosna i Hercegovina trenutno se nalazi na jednom najnižem nivou međusobnog povjerenja i komunikacije. I to jednostavno ne izgleda da će ići na bolje. Nakon 30 godina takva konstatacija poražavajuća. Pa, apsolutno. Evo, ja sam rođen kad je Republika Srpska 1992. godine. I pogledajte, momčine, formirana, a mi samo unazad stagniramo. Morat će jednom krenuti naprijed. Da. Imamo na vezi video poziv i još jednog našeg dragog gosta iz daleke Rusije, ambasador Bosne i Hercegovine u ovoj zemlji, Željko Samardžija. Pozdravljamo vas iz vaše Republike Srpske. Odmah da vas pitam, je li vam danas radni dan? Dobro jutro, poštovana svim gledalcima jutarnje televizije Republike Srpske i vašim gostima. Iako ga sad ne vidim, naravno da je radni dan, kao što vidite, nalazim se u Vladi, normalan radni dan, pozdravljam nježne Moskve jutros. Recite nam konkretno šta je pisalo u instrukcijama ministarke Turković? Pa gledajte, da budem potpuno jasni, i vaš gost je to rekao sada, nema zakona o praznicima u Bosni i Hercegovini, to je savršeno jasno. Znači, to je činjenica od koje moramo krenuti. Postoje entitetski praznici, mi smo do toga podržavamo. Spoljnu politiku, inače, govorim sam o tom segmentu, vodi predsjedništvo Bosne i Hercegovine, sve što je usaglašeno na nivou tročlanog predsjedništva, mi smo dužni provesti i tu nema samovolje. Međutim, te operativno instrukcije i pisma i pozivi na ovako praznovanje idu u Ministarstvo inostranih poslova, što nam nije usaglašeno sa predsjedništvom. I to je uglavnom samovolja ministrice Turković, koja ne uvažava takav način rada, dogovora, ne uvažava predsjedništvo, članove predsjedništva, pojedine i tako dalje. To je već poznato javnosti. Imamo, recimo, politiku samo Alkala koji nastupa politične stavove u Savjetu bezbjednosti, nemate srpskih kadra u Ministarstvu inostranih poslova, tako da to ništa ne iznenađuje. Kada govorimo konkretno o današnjem 25. novembru, ja nisam istoričar, ne želim u te ocjene, ali pazite, onaj ko se poziva na dostignuća i odluke ZAVNOVIH-a, o čemu je govorio i sada vaš gost, da treba se prvo zapitati kakve on ima i druge veze sa tom socijalističkom republikom iz tog vremena, iz prethodnih grada, ako se zdušno zalaga na rušenje avnoj Jugoslavije koja je samo 20 km dalje u susjednom Jajcu. Naravno, novija istorija i grad Dejton je geografski malo daleko, malo dalje i dostada od Jajce i Mrkonjić grada, ali je donio neko novo uređenje Bosne i Hercegovine, to se mora poštovati i uvažavati, a ne nametati. Pozivati se sada u tom pismu na odluke Ustavnog suda i tražiti da morate prostojati neki datum, a neki ću vam ukinuti i tako dalje. I prije svega štetno za budućnost Bosne i Hercegovine, za njene ravnopravne entitete i konstitutivne narode koji se moraju dogovarati priča o tom neko ili ovako ili onako, ali na kraju se mora dogovarati. Ne mogu ni sudovi voditi spoljnu politiku. Tačno se zna po Ustavu ko to radi. Nametate kretom praznike, oduzmati pravo na praznike, pa znate, to već liči na neku diktaturu. Koliko uopšte, gospodine Samardžija, ovakav odnos, nametanje bilo kakvih pravila utiče, evo konkretno i na vašu saradnju i rad? Pa gledajte, svake godine se zaista ove stvari ponavljaju na isti način. Vjerujte mi da je pismo prošle godine doslovce sve je do zadnjeg slova i zareza isto u odnosu na 22. novembra prošle godine i prije 2 dana kad je stiglo novo pismo. Sve je potpuno copy-paste, znači prekopirano. Tako da s te strane unosi neki dodatni nemir u DKP-ove, iako imam da vam kažem, mi zaista u DKP-ima, bez obzira koje ko nacionalnosti, nemamo tih problema, mi se lako dogovaramo. Ko se osjeća danas da mu praznik, ok, neka praznuje. Ko ne osjeća da je praznik, dođe na posao, kao što sam došao ja sada i još neki saradnici koji su tu u ambasadi. I nekakav problem, zaista poštujemo sva pravila. Osjećaš se da ti je praznik, ja to poštujem. Da iskoristimo priliku da vas upitamo i ovo, predsjednik Srbije Vučić je u posjeti Rusiji. Kako se doživljava i komentariše u toj zemlji njegova posjeta? I evo možda i vaše mišljenje, da li mislite da će moći da na dnevni red dođe i kriza u Bosni i Hercegovini? Pa gledajte, susret između predsjednika Vučića i predsjednika Putina se održava u Sočiju. Da kažem, oko 1000 kilometara odavde daleko, međutim, ona je jako bitan sastanak i za odnose na Balkanu sa jednom velikom i moćnom Rusijom. Značajno je naravno i za nas, bit će tu govora sigurno i na dnevnom redu će biti složena situacija u Bosni i Hercegovini. I ja znam da Rusija zaista tu ima vrlo korektan stav kad je riječ o poštovanju Dejtonskog sporazuma i ništa više od toga. I oni su to više puta ponovili. Moj kolega u Sarajevu, Igor Kalabuhov, to stalno ponavlja. Tako da zaista mislim da nema nikakvog razloga da bude zabrinut, kad je riječ o našim komšijama, oko tih srpsko-ruskih odnosa, jer su zaista do sada ti odnosi bili vrlo korektni, bez obzira na sve inpute koji su tu, kao i medijske špekulacije u Sarajevu, Rusija je za ovo kriva, srpski odnosi i tako dalje. Nije tu nikad Rusija zaista iskočila iz onoga što je Dejtonom definisano, a znamo svi da je Rusija potpisnik i garant Dejtonskog sporazuma. Gospodine Samardžija, hvala vam mnogo i želim vam produktivan radni dan. Pozdrav iz Srpske vama u prelijepoj Rusiji. Hvala i vama još jednom svako dobro, prijatan jubilan dan. Hvala vam. Mi ćemo u nastavku, prije nego što nastavimo razgovor o aktuelnim temama sa našim gostom, politikologom Vojislavom Savićem, poslušati i stav ambasadorke Bosne i Hercegovine u Grčkoj o instrukcijama Bisere Turković. Instrukcija ovog tipa nije prva instrukcija koja je stigla svim diplomatsko-konzularnim predstavništvima Bosne i Hercegovine u svijetu. U mandatu ministarke Turković ovo je samo još jedna u nizu od sličnih instrukcija. Dakle, ministarka šalje instrukcije svim diplomatsko-konzularnim predstavništvima za svaki 1. mart, za svaki 25. novembar, uporno forsirajući datume koji se proslavljaju i praznuju na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine kao datume koji bi trebalo da se obilježavaju kao državni praznici. Kao što je poznato, zakon o državnim praznicima na nivou Bosne i Hercegovine ne postoji. I samim tim ne postoji nešto što se zove Dan državnosti Bosne i Hercegovine, niti Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ambasada Bosne i Hercegovine u Atini, uglavnom, otkako sam ja ambasador, ne znam zaista kakva je situacija bila prije, ali ne reaguje na ovakvu vrstu instrukcija, tako da će biti ovog puta, neće biti nikakve vrste obilježavanja takozvanog dana državnosti, jer je to prosto praznik koji nije priznat u Republici Srpskoj, odnosno nije donesena odluka da je to praznik u Republici Srpskoj i sve dok institucije Republike Srpske ne daju saglasnost na usvajanje zakona o državnim praznicima, mi nećemo obilježavati nikakve datume koji se priznaju samo u jednom entitetu. Neki datumi koje ministarka traži od nas da obilježimo nas evociraju na ne tako lijepe događaje i na traumatične događaje iz prethodnog građanskog rata u Bosni i Hercegovini, kao što je 1. mart, gdje je recimo za nas Srbe to dan kad je protiv naše volje izglasana na referendumu nezavisnost i svi vrlo dobro znamo da Srbi nisu tada glasali. Dakle, oni proslavljaju datum kada smo mi preglasani i to prosto budi emocije koje nisu nimalo lijepe, a od nas se traži da to obilježavamo i da zemlju prijema obavijestimo o tim datumima koji su vezani za našu istoriju. Tako da, dakle, ovo je samo još jedan u nizu od pritisaka da srpski predstavnici prihvate neke datume za koje prosto nas ne vežu iste emocije. Da, dakle, čuli smo svi predstavnici iz Republike Srpske i jednoglasni o takozvanom danu državnosti i mi nastavljamo radno u radnom danu. Zašto nismo svi jednoglasni kada je riječ i o drugim političkim aktuelnim temama? O tome ćemo nešto kasnije, ali sa našim gostom Vojislavom Savićem, politikologom. Evo možda sad da odmah upitamo posjeta predsjednika Vučića Sočiju. Koliko je to značajno za Bosnu i Hercegovini? Koliko uopšte Rusija može da učestvuje u Bosni i Hercegovini u rješavanju sigurno i evidentne krize? Pa može da učestvuju i već učestvuje na mnogo načina. U Sarajevu je usvojen jedan američki mit da je Rusija nekako čudovište kojeg svi treba da se plašimo i koje je recidiv hladnog rata koji u Americi dan danas postoji, iako on ima i danas mnogo većih problema od Rusije. Tako da oni nekako sa podozrenjem gledaju na sve ono što Rusi rade ovdje. Međutim, Ruska federacija se ispostavila kao veliki poštovalac integriteta Bosne i Hercegovine, a naravno za nas je to veoma bitno jer u tom integritetu je sadržana i Republika Srpska, jer ako se ona gleda onako kako to piše u Dejtonu, onako kako je to dogovoreno na kraju rata. Posjeta Aleksandra Vučića u Rusiji i generalno sastanak sa Putinom za nas može da bude dobar i zato što imamo ljude, odnosno predstavnike država koje svakako su naši partneri na mnogim poljima. Za Srbiju ne moram da govorim, mi smo jedan narod razdojen u dvije države, a Rusi svakako istorijski i kulturološki i civilizacijski smo pripadnici jednog istog kruga. Tako da u tim odnosima je jako bitno da se na afirmativan način razgovara u Republici Srpskoj i o stanju u Bosni i Hercegovini kako bi mogli preventive radi da odnosno radi prevencije onoga što može da eskalira ako Sarajevo nastavi sa svojom samovoljom, a Rusija je pokazala jedan značajan kapacitet u međunarodnim odnosima, a odnedavno ono što je veoma značajno, to je i Kina. Naravno, Rusija je oduvijek bila tu, međutim, ponašanje Kine u posljednjih godinu, dvije dana je jako, jako značajno, naročito njihovo posljednje glasanje u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, odnosno njihov zahtjev i podrška Rusiji u tome da OHR ne bude tema i da se, bože gospode, gospodin Šmit ne obrati u Ujedinjenim nacijama. Tako da za nas je to generalno značajno. Iako mnogi nisu vjerovali da od te podrške može biti nešto, s godinama ispostavilo se ipak suprotno da je značajna i kontinuirana saradnja i sa Kinezima i sa Rusima zapravo doprinijela našoj stabilnijoj međunarodnoj poziciji. Da, a evo upravo dok govorimo, ja sam bacila pogled, evo možete da vidite na Google zastava Bosne i Hercegovine. Dakle, svi se mi borimo da istina dopre do svijeta, ali nekako uvijek su svi gluvi samo na ovu našu priču, na našu stranu. Zbog čega je to, Vojislave, tako? Evo, kad smo se već dotakli odnosa i Rusije i Kine i formiranja tog nekog novog bloka koji se sa zapada prenosi na istok, zašto Sarajevo toliko strahuje od tih naših odnosa? Evo, znate da su i ispred ambasade Rusije bili pokušani da se organizuju protesti. To je jedan opskuran skup, kao i ova čuvena grupa građana koja je protestovala ispred OHR-a i pisala transparente Bajdenu, mislim, kao da je Bajden neka strižena iz komšiluka pa da može da pređe na kafu. Da, ali zašto, kako tako mogu slobodno da se ponašaju? Odakle to pravo? To je jedno infantilno ponašanje koje ne može da izazove značajnije posljedice u ovom smislu, jer vidjeli ste na tom skupu građana Bosne i Hercegovine je došlo 30 ljudi. I to su vjerojatno svi Bosanci u ovoj državi, pošto je popis jasno pokazao koliko Bosanaca ima. Nema ni malo. Dakle, ispod 3% imate Bosanaca, manjina, Jugoslovena, ovih koji se izjašnjavaju ovako i onako, i Slovaka, i Mađara, i Slovenaca, koji također ima značajan broj i Jevreja i tako dalje, i Roma. 3% ukupno. Dakle, većinu čine Srbi, Hrvati i Bošnjaci. Bosanci i Hercegovci ne postoje. Dakle, to ne postoji kao nacija. I skup građana Bosne i Hercegovine ili Bosanaca je apsurdna stvar. To je jedna ideološka šizofrenija. Sa druge strane, kada je u pitanju Google i slični međunarodni servisi, to nisu države i oni nisu dužni da se poštuju međunarodnog prava ili nekakvih protokola koji su formirani stotinama godina. Tako da je tu stvar lične inicijative. Bilo je slučajeva kada je Republika Srpska uspjela da se na nekim mrežama pozicionira posebno ili ne znam nija. Ista vam je stvar i sa Kosovom i Metohijom. Neki servisi ga prikazuju u sastavu Srbije, neki servisi ga prikazuju odvojeno. Dakle, tu ima mnogo rupa i mnogo sporednih ulaza koje vi ne možete da kontrolišete. A jesmo li mi infantilni na tom polju? Mislim da smo inertni i da podcijenjujemo moć komunikacije i generalno globalnih mreža. Mislim da mnogo više možemo da uradimo, da budemo invazivniji prema tim novim medijima i da tu se nekako značajnije pozicioniramo, pogotovo što mislim da je nova generacija stasala koja je formirana, može se reći, uslovno rečeno, na internetu. Formirana je u jednoj međunarodnoj zajednici koja isključivo se nalazi online i tako da ne osjećaju tu vrstu infantilnosti koju osjećaju starije generacije koje su možda bile izolovane za vrijeme komunizma ili oštećene zbog vrijeme rata jer nisu mogli da komuniciraju sa svojim vršnjacima. Vi danas prosto vidite da stoji isto ljudi kao i vi sa sličnim željama, voljama, tako dalje, shvatanjima, percepcijama, traumama i to je jako bitno da imate tu vrstu samopouzdanja da možete sa svima da komunicirate ravnopravno. I u tom smislu mi treba samo da budemo tu jasniji ko smo i šta smo. Tako je. Ko smo i šta smo? Da, dobar uvod za naredno pitanje kada je riječ o odnosima na našoj unutrašnjoj političkoj sceni. Zašto se dešava sada da opozicija Srpske ne želi da bude jednoglasna u stavovima sa pozicijom kada je riječ o odbrani nacionalnog interesa? Do sada je to bio slučaj. Šta mislite zašto se sada to promijenilo i kakav je interes opozicije da postupi ovako? Prvo, mislim da se oni plaše da svrstavanjem uz predstavnike vlasti Republike Srpske ne izgube taj opozicioni kapacitet, da im ne otupi ta opoziciona oštrica koju oni tupe, jer će neko reći, eto, sedite sa Dodikom, sad vi više niste prava opozicija. Što mislim da nije tačno i mislim da dugoročno neće donijeti nikakvu korist, jer ako se ne svrstate, ako ne bude jedinstva pod najznačajnijim pitanjima, ako tu ne budemo jedinstveni i jednoglasni, može se reći, plašim se da vi samo dugoročno možete izgubiti kredibilitet kod svojih glasača. Vi, ako ste iskreni u svom opozicionarstvu i ako ste iskreno protiv određenih politika na unutrašnjem planu, vi znate da možete onda podržati i neke spoljne politike, odnosno odnos prema drugim stvarima, bez da ugrozite svoj unutrašnji integritet. Ali to zahtjeva jednu vrstu samopouzdanja i vizije i želje šta bi vi radili sutra kada postanete vlast. I mislim da je to neophodno da se ta vrsta samopouzdanja stekne kod opozicije, da dođu prosto i kod ovih stvari da se ne pravi razlika, da tu bude jedinstvo, a mislim da i stvarno građani, odnosno njihovo opoziciono biračko tijelo, neće značajno zamjeriti, osim onih najagresivnijih koji će svakako naći neku sitnicu da im se zamjere, zato što su oni apsolutno protiv svake vrste sistematičnosti, pa čak i sistematičnosti u opoziciji. Tako da mislim da je stvar njihove percepcije kako da nekako očuvaju to opozicionarstvo i opozicioni ugled, a opet s druge strane da nekako plaše se da priđu Dodiku, odnosno oni vide Dodika, zapravo treba da vide Republiku Srpsku. To je upravo to. Zar može bilo koji interes ili politika biti ispred onog nacionalnog? Pa ne može, naravno, to se podrazumijeva. Odgovor je vrlo očigledan. Tako da je stvar tu nedostatka, može se reći, političke vizije. Ja bih to tako formulisao, odnosno hrabrosti da se u politiku uđe svim srcem, a ulazak u politiku svim srcem znači da, iako ste opozicionar, budete dosljedni u nacionalnim pitanjima i ne odstupate kada je to važno za narod i za institucije Republike Srpske. Da li možda strahuju od sankcija koje su sve glasnije? Ne bih isključio i to. Znate, svaki čovjek ima i svoje strahove i svoje ambicije. Možda nekome zaista znači to što ne može da putuje u Sjedinjene Države ili da ne može da ode negdje na odmor. Ako je to motiv, onda je to opet dokaz jednog nezrelog političkog ponašanja. Znate, ako ulazite u politiku, morate biti spremni da žrtvujete apsolutno sve, pogotovo kada živite u državi kao što je Bosna i Hercegovina, koja kroz čitavu istoriju imala jedan turbulentan i vrlo hazarderski politički život, tako da to ovdje znači zaista sve. Nije kao u drugim zemljama, ovdje politika znači jedan totalno radikalan pristup i mislim da, naravno, sa sazrijevanjem naše političke kulture te stvari će se mijenjati, ali još uvijek to ovdje funkcioniše na takav način. Šta mislite, koliki period nam još treba da politički sazrijemo? Evo, rekli smo već 30 godina, taoci smo jednih određenih politika. Sve se zaista, moramo priznati, manje više vrti u krug. Pa da, ja sam sada o političkoj govorio isključivo o političkoj kulturi kod nas, srpskog naroda i Republike Srpske, koja svakako treba da bude razvijenija. A kada je u pitanju BiH, tu koliko god da se politička kultura razvije, mislim da će teško biti razriješiti taj čvor, jer dok god postoji ova država ovakva, zato što je ovdje nagomilana jedna istorijska trauma, prije svega Srba, koji su u svim dosad carstvima bili potlačeni. Tek sa oslobođenjem, dakle od 1804. od Srpske revolucije na ovamo, kreće naš nacionalni preporod i naravno vrhunac toga je ulazak srpske vojske na kraju Prvog svjetskog rata u Bosni i Hercegovini i totalno oslobađanje od okupatora. Sa druge strane, i Hrvati i Bošnjaci također imaju svoje i ambicije i vizije u Bosni i Hercegovini i kada sve to stavite u jednu računicu, vi dobijate jednu nemoguću državu, kako je to pisao moj bivši profesor i dekan Dejan Kecmanović. Dakle, doslovno nemoguća država. Kako u nemogućoj državi živjeti, kako opstati, kako odgovoriti svim ovim izazovima? Evo, ako se još uvedu ove eventualne sankcije o kojima se sada zaista mnogo govori, kako će to sve uticati prvenstveno na nas, građane Republike Srpske? Uvođenje sankcija je također znak slabosti. Vi, ako morate nekoga na takav način da disciplinujete, vi pokazujete prije svega jedan imperialistički pristup jednoj državi. Sa druge strane... Izvinite, mislite da je nas moguće sankcijama? Mi smo bar kao narod poznati da sankcije samo kontraproduktivno djeluju. Naravno da ne. Naravno da ne. Pa evo, čak i kad uzmete sankcije, ne mogu da donesu dobro. Prosto samo izazivaju averziju i reakciju koja je suprotno onome što onaj koji uvodi sankcije hoće da postigne. Sa druge strane, mislim da je vrlo nedemokratski danas miješati se u pitanja druge države, na takav način da vi kažete, ako vi to budete radili u vašoj državi, mi ćemo iz naše države da se ponašamo tako. To je prije svega neprimjereno, međutim, prošlo je vrijeme ideala i mi svi znamo da je to danas moguće i poželjno, tako da ne treba biti i sumnjati u to da će neko sigurno da razmišlja makar o tome kako bi ostvario neki interes. Međutim, uprko svemu tome, pored toga što neko vama prijeti sankcijama u vašoj državi, Bosna i Hercegovina sama po sebi nije ni država u tom smislu, jer imate visokog predstavnika, danas on nije priznat, ali imate samu činjenicu da je tako nešto predviđeno. Imate dvoje sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine koji su iz druge države i imate predviđeno prvi guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine je bio stranac. Dakle, kad u trima takvim institucijama imate strance, kakva ste vi država? Gdje je tu država? Znači, mi smo nesposobni da pravimo državu, međutim, nismo mi nesposobni, nego naravno država je nazor napravljena i onda naravno da su ugurane i takve jedne neprirodne pojave u naš politički sistem, u naše institucije, koje bi prosto trebale kao neko ljepilo da sve to drže zajedno. Međutim, to ljepilo u međuvremenu počelo da radi samo za jednu stranu tog kolača. Kad već govorimo o tim takozvanim nazor odnosima. Evo u Sarajevu sinoć održan sastanak lidera SNSD-a Milorada Dodika, HDZ-a BiH Dragana Čovića i SDA Bakira Izetbegovića sa komesarom za proširenje Evropske unije Oliverom Varhelyijem i šefom delegacije Evropske unije Johanom Satlerom. Je li to znači da se naši lideri mogu samo pod pritiskom stranaca zajedno sastati? I evo, sigurno već znate da su napustili sastanak bez izjava. Šta to znači da je dogovora bilo, nije, uspješno, neuspješno i zašto nas uopšte ignorišu i ostavljaju tako uvijek u nekom rebusu? U svakom slučaju bolje je da se razgovara nego da se ćuti, jer ako se ćuti onda to može da odvede na tamnu stranu. Ovo nije sastanak bio na institucionalnom nivou. Ovo je sastanak isključivo lidera političkih partija, kako vidimo, odnosno onih ljudi koji mogu kroz svoje partije da utiču na procese u državi. Što govori da su i međunarodni predstavnici shvatili da u smislu institucija Bosne i Hercegovina, odnosno zajednički organi, nisu adresa na kojima može značajno da se postigne neki uspjeh, nego je to uglavnom vezano za nacionalne lidere, odnosno lidere najsnažnijih partija unutar svakog naroda u BiH i to što nije bilo, izjava možda nisu bile ni predviđene, a nisam konkretno bio upućen ni u protokol. Ovo nije bio zvaničan, dakle, institucionalni, ponavljam, sastanak, pa da vi imate neku vrstu odgovornosti prema javnosti. Oni su otišli bez izjava, što može biti da je indikativno to što su gospodin Dodik i gospodin Čović izašli ranije. Može da se pošalje određena poruka, da se izvuče nešto iz tog konteksta, ali ja dok oni ne kažu konkretno šta je dogovoreno ili nije dogovoreno, ne bih prejudicirali se. Naravno, ali evo, interesantno je da su domaći političari zajedno samo u prisustvu stranaca. Pa moguće, kao kad se ljudi razvode, pa ima savjetnik, jel tako, nisam se ni ženio ni razvodio, pa ne znam, ali... Nećemo o tome, nemojte da vam ja dijelim savjet. Pretpostavljam da ima neka osoba koja posreduje u svemu tome, tako da u tom smislu stranci na ovaj način izgledaju kao neki posrednici u razvodu, dok prosto nemoguće razgovarati. A mislite li da, evo, kad već pomenu smo taj razvod, mislite li da je bolje razvod, jer često kompariramo Bosnu i Hercegovinu i naše odnose sa... Da, to je česta komparacija i na internetu da bolje dobar razvod nego loš brak, ali očigledno da naš nasilni partner iz Federacije to ne razumije i hoće na svaki način da nas sadrži. Ma nasilje se ne smije trpiti ni u kojem obliku. Apsolutno, to je univerzalna poruka za svakoga da to nešto ne... A mi neku vrstu političkog nasilja svakako trpimo već godinama. Što od diplomata koji su nekako išli na ruku Sarajevu i to nasilje su pretvorili u praksu. I mi tu praksu moramo da prekinemo i na neki način Inckov zakon je bio vrhunac tog nasilja. A bilo ga i prije toga. Pazite, Ustavni sud, dvoje stranaca plus 3 Bošnjaka dođu i izglasaju određenu odluku i vi morate kao da se ponašate u skladu s tim, iako su vaše sudije bile protiv, što znači da taj sud nije sud da sudi, nego da donosi političke odluke, budući da je moguće preglasavati i da imate jedan očigledan savez dvije grupe ljudi, odnosno 3 Bošnjaka i 2 stranaca. Mislim, vrlo jednostavno izvući matematiku u svemu tome. I posljednji čin u tom nasilju je bio Inckov zakon koji je pred sam odlazak to uradio. Naravno, vjerovatno to nije bilo učinjeno bez znanja prethodnog ili vjerovatno neke vrste stimulansa sad kojeg u to ne možemo ulaziti Sarajeva. I vi na sve to, naravno, da ćete reći sad povlačimo crtu, stajemo sa radom u institucijama dok ne vidimo kako ćemo dalje, jer ne mogu da trpim da me godinama udarate u glavu i da ja ćutim. Pa to nije normalno, to nije ljudski, to niko ne treba da radi. Ni u ličnom životu, a kamoli u nacionalnom. I najmanja i najodgovornija stvar koja se može uraditi, koju lider treba da urade, jeste obustava rada na ovaj način. Da. Ono isto kad smo već u vezi tih odnosa, dakle može kako hoćete, ali ne možete dokle hoćete. To je ključno. I konačno vrijeme da se zaista nekim neprirodnim pojavama stane u kraj. Ne znam da li znate, mislim da ne znate, jer ekskluzivni snimak ima samo Radio-televizija Republike Srpske. Kristijan Šmit je sinoć nakon dvočasovnog razgovora u rezidenciji šefa delegacije Evropske unije, nakon što su lideri napustili ovu zgradu, on sam ušetao u ove prostorije, dakle, da razgovara sa šefom delegacije Evropske unije i sa komesarom za proširenje Evropske unije. Evo, upravo gledamo taj snimak. Dakle, šta mislite, šta je pozadina ovog sastanka, vjerovatno? Da li je došao... I zbog čega je došao u stvari? Došao je da vidi jesu li uspjeli što dogovoriti. Pošto on nije priznat od strane jednog od ljudi, odnosno jednog naroda u Bosni i Hercegovini. Ni Hrvati nisu nešto pretjerano entuzijastični, zato što je njima mnogo važnija priča oko izbornog zakona, a opet za izborni zakon su Sjedinjene Države imenovale posebnog izaslanika, što govori da su oni se ipak fokusirali na to. I to je dobrim dijelom zasluga Republike Hrvatske, koja je kroz naravno svoje prisustvo u institucijama Evropske unije insistirala na tom izbornom zakonu sve vrijeme i zbog toga je ono došlo na red kao zasebna tema, stoga da hrvatska strana u BiH je uglavnom fokusirana na to, dok im Kristijan Šmit predstavlja i ne predstavlja, on će ga uzeti onoliko ozbiljno koliko im Zagreb to bude sugerisao. Što za sada nema nekih značajnih naznaka. Sa druge strane, gospodin Šmit, vidite, on se ipak očigledno bori da nađe svoje mjesto u našem političkom sistemu, budući da on, na primjer, ne priznaju ga ni Ruska federacija, ni Narodna republika Kina. Dakle, dvije toliko velike sile sa pravom veta u Savjetu bezbjednosti ne priznaju vaše imenovanje. I to je jedan ozbiljan problem. To što je Republika Srpska na početku govorila da ga ne priznaje, možda ga i nije toliko tangiralo i možda su mnogi smatrali da je to avanturizam rukovodstva Republike Srpske. Ispostavit će se da je to zaista bio jedan potez koji dugoročno će donijeti korist i pokazati da vaš stav nije usamljen u svijetu i da imate podršku da se prosto poštuje međunarodno pravo i da se poštuju procedure. Ne možete tek tako uzeti nekog nasumičnog građanina jedne države i da dođe 5 ambasadora ili 3 neka ministra spoljnih poslova, kažu sad ti ideš u ovu zemlju i ti možeš tamo da derogiraš bilo koji zakon koji usvoje političar koji je neki narod izabrao. Dakle, to je apsurdno. Da, mi i samo i zagovaramo poštovanje prava i upravo zbog toga se želi vratiti u okvire Dejtonskog mirovnog sporazuma. Šta vi komentarišete? Je li to moguće, izvjesno? Kako će se to sve razriješiti? Politika je, to je već jedna opšte mjesto koje se stalno spominje, politika je umjetnost mogućeg. Dakle, vi imate svoje zahtjeve, drugi imaju svoje zahtjeve i vaše je da maksimalizujete te svoje zahtjeve do kraja, da tražite njihov maksimum i onda u toj međusobnoj interakciji tražite svoju poziciju. Međutim, ako nastupite u svemu tome servilno, da li prema međunarodnoj zajednici, da li prema partnerima sa kojima pregovarate, vi nećete dobiti ništa. Tako da vi morate da se postavite čvrsto, da pokažete odlučnost, da se poštuju naravno principi. Imate prosto Dejton i Ustav su jasni, izričiti. I vi insistirate na tome do kraja. Naravno, tu je milion prepreka na koje se može naći i proceduralnih i zakona koji su nametnuti po kojima se funkcionisalo godinama. Međutim, sve to je stvar, proces koji je pred nama, treba to da demontira i da stvari dovede u red onako kako smo mi to kao tri naroda sjeli i dogovorili. Ali je neosporno da Republika Srpska ima osnov da vrati svoje nadležnosti. Pa naravno da ima. Osnova je Ustav. Dakle, Ustav, umjesto da sudi o stvarima na kojima nije nadležan, on bi trebalo da poštuje prije svega sam Ustavni sud, odnosno trebalo bi da poštuje Ustav i da, prosto, ako vi podnesete apelaciju, da on to uvaži. Međutim, on ne postupa tako, nego postupa isključivo politički i ta apelacija možda neće doći na dnevni red za mog života ako ja podnesem apelaciju da se ukine Ministarstvo civilnih poslova, na primjer. a neka druga apelacija će biti usvojena za 3 dana zato što je podnio Bakir Izetbegović. To dovoljno govori o tom Ustavnom sudu i koja je njegova uloga. Mislite li da se stvarno ta ovakva klima može promijeniti? Evo da završimo u duhu tog lošeg braka. Kako će se to razriješiti? Hoće li biti pozitivno za obje strane? Odnosno najviše da kao i u svakom lošem odnosu ne ispaštaju oni najvažniji, a u ovom slučaju građani. Tako je. Građani su neka vrsta djece koja treba da bude zaštićena i da ide naprijed. Međutim, teško je stvarno ići naprijed u klimi koju imamo u Bosni i Hercegovini sada. I čak i političari ponekad mogu da izbjegnu odgovornost za loše rukovođenje nekim ili strankom ili nekim resorom, zato što kriza je opšta, pa onda ne mogu ni građani jasno da razdvoje odgovornost pojedinaca od opšte krize. Tako da to generalno utiče na živote svih nas. Problem Bosne i Hercegovine će se morati riješiti jer ne možete do vijeka opstati u ovakvom stanju. Ima jedna izreka koja stvarno često im padne na pamet, a ona kaže spasa nam nema, propasti nećemo. Za sad je tako. Mislim da imamo dobru poziciju i ulazimo u jedan vrlo zanimljiv period. U svijetu se dešavaju veoma interesantne stvari. Mnogo toga se neočekivanog dogodilo. I mi u tom jednom pretubavanju svakako držimo se jednog suverenističkog bloka koji raste i koji treba nekako da vrati dostojanstvo nacijama, državama, narodima, da se ponovo demokratija vrati u nacionalne okvire, jer su transnacionalni akteri uzeli previše maha i previše moći u svoje ruke. Mislim da su to i nacionalni lideri širom svijeta osjetili i da svijet ide u tom pravcu. Na određeni način mi treba da se držimo tog talasa i da tražimo partnere koji su iz tog političkog miljeja. Nadam se da će nas zapljusnuti i talas energije koju donose vaše generacije, jer to je sigurno pokret koji obećava i garant je opstanka i Republike Srpske. Hvala vam, Vojislave, mnogo na izdvojenom vremenu što ste ovako rano bili u našem programu i hvala za vaše stavove i komentare. Hvala vama što ste me pozvali i nadam se da se vidimo ponovo.